Mobilne aplikacije svakodnevno usvajaju nove mogućnosti, a u kojem smjeru idu najbolje pokazuje startup Zulu Hood, osnivačice Maje Krejči, koja se bavi izradom aplikacije za zaštitu kućanstva i nekretnina. Na razvoj aplikacije potaknula ju je analiza tržišta, na temelju koje je zaključila da uređaj za sigurnost doma rastu brojem i postaju sve dostupniji, no usluge ne prate taj razvoj. I onda smo mi zapravo napravili, odlučili napraviti aplikaciju koja pokriva tu rupu na tržištu, koja korisnicima omogućuje da povežu svoje uređaje pametnih domova u samu aplikaciju, odrede koji im je alarm njima bitan, znači to može biti alarm s kamere, detekcija poplave, detekcija požara, neovisno o korisniku. Kad se taj alarm desi, također mogu za određeni period kada njima potreban taj alarm proslijediti zaštitarskoj kući koji oni odaberu kroz aplikaciju. Korisnici tako imaju cjelovitu uslugu kada god im je ona potrebna, no da bi tu uslugu mogli koristiti, nužno je imati Wi-Fi kameru ili senzor koji će korisnici postaviti u kućanstvu. Uređaji su izbor korisnika, no važno je da su kompatibilni sa Zulu Hood aplikacijom. Ono što mi u aplikaciji prepoznajemo zapravo je alarm. Znači to može biti bilo što je korisnik odabrao. I kad se taj alarm desi, znači usluga koja se na to naveže je praćenje alarma, nadzor alarma koja radi zaštitarska kuća. I šta onda oni radi zapravo u tom trenutku? U trenutku kad se desi alarm, proslijedi se nadzornom centru koji je uvijek dostupan, bilo da je noć, dan, praznik ili smo mi na godišnjem, znači oni su uvijek dostupni. Oni reagiraju na taj poziv, na taj alarm zapravo. Zovu korisnika, provjeravaju s njim da li je sve u redu ili je to nešto što na što se treba reagirati. Ako korisnik potvrdi ili ako se korisnik ne javi, oni zapravo izlaze onda na objekt, provjeraju li se u redu i sve povratnu informaciju daju korisniku. U slučaju da je riječ o situaciji za koju je potrebna intervencija, zaštitar će pozvati hitnu pomoć, policiju ili vatrogasce, te pričekati i odraditi s njima cijelu proceduru. No i ako se nije aktivirao alarm, korisnik može stupiti u kontakt sa zaštitarom i zamoliti ga da provjeri dom, vikendicu, apartman ili kuću u kojoj žive stariji roditelji ili bilo koju drugu nekretninu za koju klijent koristi Zulu Hood aplikaciju. U trenutku na zahtjev molim vas otiđite provjeriti da li je sve u redu, sa komentarima koji mogu biti specifični za taj objekt i za tog korisnika, i zaštitari će naravno otići to odraditi i vratiti natrag povratnu informaciju. No osim mogućnosti povezivanja sa zaštitarskom službom, korisnik se može povezati sa susjedima ili prijateljima, osobama od povjerenja s kojima će se sustav automatski povezati ako nešto nije u redu. Omogućuje korisnicima da se organiziraju međusobno, da se korisnik poveže sa svojim prijateljima, susjedima i slično, i koji će onda u trenutku alarma također dobiti obavijest, notifikaciju i također moći otići na lokaciju provjeriti šta se dešava. Povezivanje se može napraviti s Tribe-om ili Watcherima. Tribe predstavlja ukućane kojih može biti i do 5 u kućanstvu, a prednosti što se putem aplikacije može podijeliti mogućnost aktiviranja alarma. A za Watchere brojka uključenih nije ograničena. Razvoj aplikacije i podizanje na višu razinu Maja Krejči radi u zagrebačkom Ziceru, a znanje je stekla upravo na tržištu sigurnosti. Ja sam prije Zulu Hooda radila znači, u segmentu sigurnosti i kroz tu nekakvu dobro poznavanje tržišta zapravo došla sam do toga da sam vidjela tu rupu i odlučila se otisnuti onda u startup svijet. Isplatilo je jer je to prvenstveno moj izbor bio i ima naravno izazova, ali ima svugdje izazova, bilo da se radili u korporaciji, bilo da radili u startupu. Riječ je naravno o izazovima s kojima se suočavaju svi koji pokrenu startup, ali podršku u Ziceru i u timu ima. Aplikacija u posljednjih nekoliko mjeseci testirana i na hrvatskom tržištu, a krajem ove godine trebala bi se plasirati i na ono američko, koje već iskazalo zanimanje i potražnju. Inače, startup Zulu Hood predstavio se i na CES-u u Las Vegasu, gdje se smjestio među 10 najperspektivnijih startupa. Štoviše, bio je izabran među 8 finalista natjecanja Pitch.